Litanije svetog Leopolda Bogdana Mandića. Gospodine smiluj se. Kriste smiluj se. Gospodine smiluj se. Kriste čuj nas. Kriste usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Mario, moli za nas. Sveti Leopolde, štovatelju Majke Božje, moli za nas. Sveti Leopolde, ljubitelju Euharistije, moli za nas. Sveti Leopolde, skromni slugo, slugu Božji, moli za nas. Sveti Leopolde, junački slugo pomirenja, moli za nas. Sveti Leopolde, pregaoče ekumenizma, moli za nas. Sveti Leopolde, činitelju mnogih čuda, moli za nas. Sveti Leopolde, uzore svećenika, moli za nas. Sveti Leopolde, uzore ispovjednika, moli za nas. Sveti Leopolde, uzore redovnika, moli za nas. Sveti Leopolde, uzore molitelja, moli za nas. Sveti Leopolde, uzore pokornika, moli za nas. Sveti Leopolde, uzore poslušnosti, moli za nas. Sveti Leopolde, uzore poniznosti, moli za nas. Sveti Leopolde, uzore strpljivosti, moli za nas. Sveti Leopolde, uzore pobožnosti, moli za nas. Sveti Leopolde, poznavatelju ljudskih srdaca, moli za nas. Sveti Leopolde, poznavatelju budućnosti, moli za nas. Sveti Leopolde, voditelju mnogih duša, moli za nas. Sveti Leopolde, razboriti savjetniče, moli za nas. Sveti Leopolde, prijatelju svih ljudi, moli za nas. Sveti Leopolde, tještelju patnika, moli za nas. Sveti Leopolde, tještelju očajnih, moli za nas. Sveti Leopolde, tještelju bolesnih, moli za nas. Sveti Leopolde, dobrotvore siromašnih, moli za nas. Sveti Leopolde, branitelju nevinih, moli za nas. Sveti Leopolde, miritelju zavađenih, moli za nas. Sveti Leopolde, ljubitelju svoga roda, moli za nas. Sveti Leopolde, naš nebeski zaštitniče, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, Gospodine. Moli za nas, sveti Leopolde, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Bože, zaštitniče i prijatelju ponizni, koji si uzvisio slugu svoga Leopolda Bogdana, učinivši ga oruđem svog milosrđa u sakramentu pokore, daj, ponizno te molimo, da zavrijedimo jednostavnim putem vjere doći do gledanja tvoga lica u nebu. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.